Poštovani gledatelji, u programu ste prvog TV gledate našu specijalnu emisiju. Naš današnji gost je i komičar i političar, ali povrh svega glazbenik i susjedne i nama drage Republike Hrvatske, gospodin Miroslav Škoro. Gospodine Škoro, dobrodošli u naš program. Hvala vam lijepa, dobar dan i vama i svim gledateljima. Evo nekakva tema emisije bi trebala biti najava vašeg koncerta u Mostaru koji će biti na uskrsni ponedjeljak. Pa evo izvolite i najavite koncert. Cijenji gledatelji, e, eto, dan nakon uskrsa, na uskršnji ponedjeljak, 17. travnja, e, bit će jedan koncert e, na kojemu će se moji glazbenici skup sa mnom e, predstaviti s jednim programom koji se zove Mene zovu tambore, to je jedan klasični koncert koji u stvari, kao što sam i govorio na tiskovnoj konferenciji, u središte pozornosti stavlja nekakvu e, profesiju u kojom se inače bavim, dakle glazbenu umjetnost, pjesmu, i sve ono što smo mi zaboravili zato što, eto, zahvaljujući jednim dijelom i internetu, glazba je postala široko dostupna, sekundarna, rekao bih tako, zahvaljujući gomili zbivanja, predizbornih skupova, kolektivnih raspaljotki i mogućnosti da mi nastupamo o svim prigodama na trgovima, na ne znam, nekakvim igralištima. Izgubili smo malo tu nekakvu naviku što znači uzeti kartu uh, s nekim otići u nekakvu prostoriju u kojoj su neke sjedalice, postoji neka pozornica rasvjeta i koncentrirati se neko vrijeme na izvedbu nekih glazbenih brojeva koje ja malo garniram sa pričom između. Što vas zapravo dovodi u Mostari? i tko je onaj, tko vas je nagovorio da dođete u Mostar? Pa uvijek postoje, znači, s jedne strane motivi koji su čisto, eto tako, nekakve uh, poslovne, umjetničke prirode, dakle, ta silna želja da trajemo ja već imam puno godina i puno puta sam bio u mostaru i puno sam tih koncerata odradio ali stalno postoje neke nove pjesme neki novi razlozi neki novi ovaj, izazovi u krajnjoj liniji neke nove generacije ljudi koje prihvate ili ne prihvate to što radiš pa onda te oni imaju nekad potrebu i vidjeti uživo a s druge strane postoje ljudi koji su promotori koji su u stvari producenti koji se bave organizacijom koncerata i njihova je procjena da ustvari taj program koji je ne znam samo ove godine imao četiri uzastopna dana u Lisinskom, pa smo radili tri dana slavonski brod pa smo odradili s tim programom ne znam je peču rekli bi se regiju ali kako je mi vidimo pečuh budimpeštu beč minjen ovaj, da je vrijeme da dođemo u split rijeku zadar da, da je vrijeme da dođemo i u mostar koji ima jednu lijepu dvoranu eh, da se susretnemo sa onom publikom koja je spremna eh, čuti i neke pjesme koje nisu nužno hitovi ja sam imao tu sreću i hvala Bogu napisao sam nekoliko pjesama za koje pojedini ljudi misle da su narodne, ali sam napisao i puno nekih drugih pjesama koje, kako mi to volimo reći, nisu prošle. Međutim, ne znači da ih publika, pogotovo ta publika koja je sklona tome što ja radim, da ih ne voli čuti. I eto prigode, to je najzgodnije na samostalnom koncertu ovakvog tipa. Glazbenici i umjetnici inače su emotivni ljudi, poprilično jeste li vi emotivan čovjek? vežu vas neke emocije uz Hercegovinu, uz ljude u Hercegovini ili je čisto produkcija i posao u pitanju? Ma ne, ja nisam... Ja sam zaluto ovaj posao. Dakle, moj posao je nešto sasvim drugo. Ja sam po vokaciji prije svega inženjer i to građevinarstva. E, Pošto sam studirao ekonomiju, dakle, moja struka je nešto sasvim drugo. E, I nisam od onih ljudi koji se ovim poslom počeo baviti zbog toga što sam ja mislio da ću u njemu, ne znam, naći svoje životno opredeljenje. To je postao na neki način posao iz kojega sam ja ishodište svih mojih drugih poslova, ali generalno gledano ja sam čovjek koji čak nemam ni glazbenu naobrazbu. Ne znam svirati uopće tamburu. Ja sam to počeo pisati iz nekih svojih frustracija. Ko klinja sam počeo svirati gitaru zbog toga što sam htio biti malo drugačiji. Nisam smatrao da je dovoljno to što sam ja bio jako dobar učenik, nego ono, ja sam mislio da curica više voli kad sviraš gitaru i ovaj, to se nije pokazalo točnim, cijenjeni gledatelji, dakle nemojte pogušavati ovo kod kuće. A druga stvar je ovaj, da sam bio u nekim životnim situacijama, između ostalog kad sam odselio za Ameriku i tako dalje, da sam neke svoje frustracije išao rješavati kao što svako od nas kad se suoči s teškom situacijom i da rješava na način da se želi pomoći. E sad, neko kosi travu, neko se napije, neko lupa glavom u zid, neko nešto. Ja sam našao rješenje u tome da sam to izbacivao kroz neke pjesme i tako je tu nastala ova jedna, jedan CD, jedna ploča koja se zvala Nedireti mi to je bilo još 89. godine i onda je to malo pomalo, ovaj, na neki način hobi je postao posao i eto tako da sad mogu reći da jesam recimo to tako glazbenik. Ali ne zbog toga što mi je to um, izazov u komercijalnom smislu, nego prije svega, nada sve još uvijek je to za mene emocija. I e, mislim da mogu slobodno reći, a to mogu i potvrditi ljudi koji su bili na koncertima do sada, a i oni koji će biti u Kosači 17-oga, da je emocija taj, to je, to je kondicio sine qua non. Dakle, to je on, ono bez čega se na mojim koncertima ne može. Kad bi se ja oslanjao na nešto drugo u glazbi, ne bi mene baš bilo. E, ali ako, ako, se igramo o emocijama, onda imam neku šansu. Dobro, kakav je odnos vas i svojevrsnog kralja dijaspore, kako ga mediji u Hrvatskoj vole zvati Matu Ulić? U kakvim ste odnosima trenutno? U kakvim smo odnosima trenutno? Vas privatno. Da, jako dobro. Mislim da um, malo je ljudi um, generalno na, na hrvatskoj glazbenoj sceni, pa i šire s kojima ja um, nisam u nekakvom elementarnom kontaktu ljudske pristojnosti i dobro kućnog odgoja. A mate je čovjek koga znam jako dugo vremena. I naš odnos je prolazio nekoliko različitih faza. Zašto? Zato što, ne znam, tamo negdje početkom 90-ih on je radio neki veliki koncert, sjećam se, u Splitu. Pa sam mu ja bio gost. Onda sam ja postao direktor Orfeja. Onda je bio moj izvođač. Nakon toga smo uzeli croatia Records, ja sam tamo bio predsjednik uprave, onda sam i dalje s njim surađivao u tom smislu. U međuvremenu se ovaj, iznjedrila ta nekakva priča gdje uh, sam ja bio kum Thompsonovom djetetu, uh, a Thompson je u stvari kum djetetu uh, Matinom. Pa onda imate zakon tranzitivnosti, ako je A sa B i B sa C, onda je A sa C. Pa smo na neki način jedno vrijeme predstavljali i to, nešto kao eto... Trostrško, Da, da, tri terora kako bi se to reklo. <laughs> dakle, e, i na neki način radio sam mu neke pjesme. Čak uz jednu pre, zadnju i prezadnju za Požiški festival, Konobar i znaju moje navike. E, I jedan od rijetkih ljudi čiji sam ja koncert odgledao, on je mene zvao kada je radio u Lisinskom, pa sam bio ovaj, na koncertu i tako da usuđujem se reći da smo baš dobri. Ovaj, ne znam, bila je neka zgoda, nedavno sam ga vozio negdje iz Slavonije do Zagreba, i do da smo se napričali. Dobro, kažete da ste dobri, upitat ćemo njega što on misli pa ćemo zaključiti. Ako bude demontirao, javite mi, molim vas, pa ću ga ja nazvati jer znam gdje živi. Može. Spomenuli ste i sami kumstvo s Markom Perkovićem to, Tomsonom, kakav je s njim odnos? Bilo je nekih trzavica da ste se razišli da ovako, da onako, pa evo pojasnite nam ugrad. Ma čujte, to su znači situacije u kojima ljudi uvijek, pogotovo mediji, traže kruha svoj E, gledano, uvijek imate jedan ljudski odnos, znači to je ono kako bih rekao, opet na razini to nekog kužnog odgoja, imate nekakav profesionalni odnos. Pa znači mi smo jedno vrijeme imali e, dosta tih e, u poslovnom smislu situacija gdje su nam se putevi ukrštili, gdje smo jako često znali ili u istom prostoru stupati ili je bio on gost meni, ja sam bio gost njemu ili smo se ovaj, nalazili u nekim pjesmama koje su stvarno u jednom dijelu obilježile e, a, hrvatsku glazbenu scenu, odlijepali si pa nadalje. E sad, kad više nema tih pjesama, onda ljudi odmah misle da mi sad, ono, kad, kad ima tih pjesama, onda mi zajedno imamo tri sobice, pa izađemo van, pa su tri četkice za zube, jel? A ako ne pjevamo to zajedno, onda kao šta se događa? Ne događa se apsolutno ništa, međutim, naravno, kako medijima kojih je sve više i više, digitalizacija učinila svoje, njima treba stalno nekakvog mesa i onda, kako mi nismo ljudi koji se nešto žene pa se rastaju, pa mijenjamo frizure, pa haljine, pa nam nešto ispadne iz haljine, pa smo nešto povećali, pa smo nešto smanjili. Ovaj, nego smo uvijek, onako čak bih rekao, dosadno isti. E onda se oko nas ispreduju neke druge priče, ali to su samo ovaj, priče i jednostavno nisu utemeljene u onome što je u životu. Tako vam je glazbeni uzor? Malo ćete se sad možda začuditi, ali ja nemam nekakvog klasičnog glazbenog uzora u smislu da sam ja išao nego oponašati. Ne mislimo o ponašanju, nego neko od koga ste naučili ili neposredno ili posredno, neko od koga ste puno naučili. Ja sam uvijek sreću da sam oko sebe imao vrhunske glazbenike. Vrhunske glazbenike u smislu baš zanata. I, e, I u tom smislu mene Bog stvarno voli. Dakle, od onog trenutka kad sam se ja počeo baviti glazbom, imao sam oko sebe čak svoje vršnjake koji su bili vrhunski glazbenici u Osijeku i Damba Vojvodić i Bero i Želja Nikolin i tako. Onda sam se upoznao sa Tucom Nikolićem koji je bio najbolja rock gitara ondašnje Jugoslavije i šef slavonskih bečara. U Americi sam radio i dobar sam prijatelj još uvijek sa Đeljem Grčevićem koja ga zovu Mr. Tamborica Man, On je u Americi dobio čak i neke nagrade za to. Moj band, to će se opet uvjeriti ovi ovaj koji dođu u Kosaču, je sastavljen od vrhunskih glazbenika, dakle od Bruno Kovačić, Željko Nikonica, Murat. To su sve ljudi koji su i producenti, i glazbenici, i vrhunski delač koji je završio akademiju u Americi. Kruno Dražić koji je u stvari koncert majstor, taban koji je svirao s, ja ne znam, i s odredom i tako. Dakle, i uz to sve skupa u mojoj kući se iznjedrio još jedan takav, to je moj sin. I sad kad bi ja govorio da su imali glazbeni uzori, ne, naravno da sam ja e, stariji od njih, pa sam ja svoje vremeno, e, gledao, ne znam, šta radi i kako to radi Bob Dylan. E, gledao sam, jako me fasciniralo kad se pojavio Mark Noether, Gilmore i, i, i Floydi, naravno Beatles i Stonesi, ali u, uglavnom ja sam bio klinjo koji se furo na te gitarističke heroje, pa Klepton. Kad, kad su u pitanju regionalni glazbeni lideri, Bo Lašević, Bora Čorba, Johnny i Štulić, što o njima misli? Pa nisam, to nije moj glazbeni izričaj, to nije moj glazbeni džir. Ja samo mogu u nekom trenutku zaključiti da li neko napravi pjesmu koja u onom smislu cjelovitosti, u smislu prije svega tekstualnom, ima što zaporučiti. Ja nisam od onih ljudi, mada sam napravio takvih pjesama, ono, ja trčim, tako se snima video, ja trčim kroz šumu, podarim glavom od drvo, pa onda padnem, pa onda vidim nju, ona meni nosi privjesak od nekoga auto kuće, pa iza mene prođe kamion od neke mljekare i tako. To ja ne radim, to, to meni ne fura, ali ovi ljudi koji ste spomenuli su zasigurno ljudi koji eh, mogu vrlo dobro artikulirati ono što žele reći i tu im kapa dolje. E sad u nekakvom drugom svjetonazornom smislu ne mogu reći da me nešto specijalno impresioniraju i mislim da nemamo puno dodirnih točaka. Međutim, isto tako ima što za reći Johnny Cash. Ali nevjerojatno je koliko, i to je sad možda jedna tema o kojoj treba porazgovarati, koliko mi stvari gledamo usko i koliko mi to stvari gledamo samo kroz prizmu naše generacije, odnosno ovog vremena koje mi svjedočimo. Dakle, mi smo nekakvih osam stoljeća bili u nekakvoj uh, uh, asocijaciji sa ugarima, odnosno sa Mađarima, a toga je ta Hrvatska kruna koja je došla do krunu Svetog Stjepana, prešla alžugincima ovaj, i Habsburgovcima i znači mi osam stoljeća suživota s njima anuliramo kao gumicom. Ali nevjerojatno koliko na nas je ostavilo traga tih par desetljeća suživota u nekoj čudnoj zajednici. Ne kažem ja da ove druge nisu čudne bile, ali ovo ovaj, je baš bila čudna Jugoslavija prva, druga ili treća. Manje važno. I ovaj... I to su neke stvari koje pogotovo kod mladih ljudi i kod ovih koji konzumiraju i povijest i život e, na neke sustave e, sažetaka na, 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 na Wikipediji, koliko je na njih to ostavilo traga. E, ja e, imam tu sreću da sam drugačije odgajan, imam tu sreću da su me tjerali da neke stvari moram pročitati u cijelini. Ja sam ipak iz vremena kad nisi mogao pročitati sažetak krležnih dijela, nego si morao pročitati krlež od, ne znam, barake 5B preko povratka Filipa Latinovića do zastava. Ja sam ipak iz onog vremena kad nisi mogao pročitati ne znam, sažetak kanta, nego si morao uzeti metafiziku čudoređa i pogledati to. Znači, zahvaljujući tome, imam tu nekakvu svoju širinu koja mi je omogućava da imam stav, i moj stav je da kapa do poda svakom onome u kome se stani kreativni čin koji je u stanju napravi tako neke stvari kao što je iznjedrit pjesmu ili bilo što iz sebe, pokazati svoju utrobu. Ali se isto tako dopuštam da ovaj, sagledavam stvari u cjelini da mogu, ne znam, reći čuj. Meni se ne sviđa ako je neko pjevača, pritome još, ne znam, ne daj Bože, i četnički vojvoda ili ne znam, nije bitno, ustaški bojnik. Ja to ne volim. Dakle, ja volim kada je umjetnost umjetnost, a politika politika. I sad sam s jednom dijelom, jednom trenutku htio baviti tom politikom u želji da nešto napravim i promijenim. Što je bilo s tim? Kako je to stalo zapravo? Kad je uopće krenulo i kad je stalo? Da, ne znam sad gdje završio ovu mislu. Znači, s jedne strane dijelim to od, od činjenice da je Hitler volio Wagnera. Ako me razumijete šta hoću Prezumim. reći. I nadam se da gledatelji razumiju. Ako ne, bilo bi dobro da malo pročitamo svi skupa koju knjigicu. Ali što se tiče same politike, dakle, u generalnom smislu, politika po svojoj definiciji još od antičkih vremena kada su ljudi leželi ispod neke smokve ili masline i, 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 i tako dalje, da, Računali su svašta, računali su udaljeno zemlje od sunca i tražali su načina kako da nađu jedan oblik vladavine u kojemu postoji integritet pojedinca i postoji briga za zajedničko dobro znači vaša kuća moja kuća i tu nema spora vaša veća moja manja hvala bogu neko je manje netko je više sposoban sve dok je to u okvirima prihvatljivoga i da ne šteti nekome ali nogostup između vaše i moje kuće e to je sad već javno dobro a sad taj nogostup danas sutra naraste do ceste do autoceste do svega onoga što se zove politika ili ti briga za javno dobro i ja smatram da svako ne samo da ima dužnost nego i obavezu da u datom trenutku, pogotovo ako postoji u njemu malo pameti i sposobnosti, fokusa sebe prebaci na zajednicu. Ili drugačije ne ide. Ja bih volio da ide, ali ne ide. Međutim, devijacija se dogodila ne ide uz put. I nije to samo karakteristika naših prostora i hrvatskog naroda. Devijacija se dogodila uz put do te mjere da ta briga za javno dobro se u stvari pretvorila u brigu za osobno dobro i za dobro onih koji se stane oko te osobe u nekakvoj grupaciji ili udruzi koja se zove politička stranka. I mi smo u tom smislu e, otišli stvarno u jednu krajnost. Ako gledamo teoriju klatna, e, ne valja to kada je to sve skupa napravljeno tako da je suhoparno, neemotivno i da je u na neki način bez duše, ali ne valja ni ovo naše kad se otišlo do te krajnosti da sad kad pogledaš malo realno u stvari ta briga i skrb za sebe i za svoju političku stranku na uštrb nekakvih generalnih interesa naroda je nešto što se meni zgadilo i ja sam dakle s jedne strane po meni imao obavezu e, probati staviti se na raspolaganje ali isto tako sam imao pravo da kažem ne hvala meni se to ne sviđa način na koji funkcionirate apsolutno ne maknuo sam se od toga i ovaj sad radim taj nekakav se recimo vratio sam se na rimski na način poimanja organizacije društva, dakle nisam više grčki polis, demokracija, država i tako dalje, nego latifundija, dakle ja sam sada u, u okviru nekakve moje obitelji, nekakvih, nekakvog mog interesnog kruga, pokušavam napraviti određenu rasporedu, rasporedu e, i raspodjelu dobara i svega toga na način da svi imaju dovoljno. Ove, ove fore na temu Krkanluka, gdje u stvari e, pojedinci na osnovu činjenice se da su imali sreću ili već ne znam šta, da osvoje izbore pa onda sve mažnjavaju sebi, to se mi ne dopada. I ja sam javno to rekao, maknuo sam se od toga i ovisi kak se probudim. Nekad se probudim pa mislim šta mi je to uopće trebalo, a s druge strane nekad se probudim pa velim ha, baš dobro da sam to napravio, jer najlaša stvar je izmaknuti se i pljuvati. Međutim, ja sam ipak zato da nešto probaš napraviti. Uh, upravo zbog te činjenice izmicanje defetizma, mi imamo problema u svim mogućim razinama uh, društva uh, i mislim da to nije način na koji ćemo zadržati svoju djecu ovdje, to nije način na koji ćemo izvesti zemlju i situacije u koju smo i mi doveli. Sad, jesmo li mi ovi današnji ili od prije 30-50 godina, manje važno. Ali generalno gledano, uh, politiku doživljavamo vrlo devijantno, i e, ne kaže se uzoru da svaki narod ima vlast kako zaslužuje. Mi smo ti koji smo to izgenerirali. Ne može niko biti korumpiran ako ga ja ne korumpiram. Jasno. Od prilike je tako nekako. Recimo, ukratko. Još jedno, još jedno pitanje u vezi regionalnih pjevača, zvijezda i zvjezdica, Turbo Folk. Jeste li najezdom Turbo Folka u zadnjih 15. godina, pa praktično od rata na ovamo, jeste li i vi izgubili dio publike i jeste li morali svoj opus prilagoditi na neki način? kad je u pitanju nastupanja po klubovima, kad su u pitanju moderni spotovi i tako dalje i tako dalje. Da, ja, ja, u tom smislu sam ja, tu sam ja beskrupulozan, recimo to tako. Ja pravim, recimo, jedno tri vrste pjesama. Ja volim uvijek sa sugovornikom pojasniti neke stvari terminološki, pa samo da vidimo. Taj turbo folk, to je znači ona definicija koju je dao Rambo Amadeus. Od priliki. Da, da znamo o čemu govorimo. A, i, hm, sedam nota sto divota, rekao bi Zrinko. Sedam nota, sto tako I nešto malo riječi kojima mi baratamo. Stvar je sve produkcija, aranžmana i, i, i izvedbe. Ja imam tih nekakvih, dakle, tri načina izražavanja. Jedan je taj način da ja imam, i tako sam postao na neki način popularan, taj jedan u sebi poriv da pišem pjesme koje nisu nužno ona i on i nisu nužno nekakva zeka peka, nego su u principu jedna kategorija koja se sad svrstava u takozvane domoljubne pjesme. Ne volim kategorizacije i ne volim stereotipe i ne volim podjele, ali nekad nisu lokše zato što nam omogućavaju lakšu komunikaciju. Druga vrsta pjesama koje ja pišem e, su te pjesme Poskočice, Veselice, Otvrženo kapiju, Neka sam isti Garavušo, Garava, Juliške, Vamo tamo to su te pjesme koje su ustvari ukorijenjene jako u nekakvom tradicijskom glazbenom izričaju kraja u kojemu sam se ja rodio i iz kojega dolazim i u kojem je sociološki označio genetski ja sam čisti gorštak dakle ja sam genetski nepatvorno iz imotske krajine baba dida babin di, znači moje se tu trag može pratiti ne znam do, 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 do davnih vremena i o tome piše Fran Silvestar Kutlaš u svojoj knjizi, dakle to ništa nije sporno. I treće su te neke ljubavne pjesme, ono la lala, -la, ali ne ono klasične ljubavne pjesme koje imaju ambiciju biti hit, moja jedna ljubavna pjesma nije hit, neko su to ono posljedica frustracije da sam ja osoba koja je uvijek, ne znam, bila nekako zaljubljena, ali nisam ja to htio baš pokazati i onda mi je to bilo onak nekako jedini način da ja sebi pomognem da napišem takvu neku ljubavnu pjesmu. E sad, ja se nadam da ni jedan, ni drugi, ni treći e, taj stil mojih pjesama nije podljegao uh, ni u jednom trenutku trendu. Dakle, nisam ja počeo pisati tamburaške pjesme jer je to bio trend. Neki drugi su počeli pisati tamburaške pjesme nakon što su neke moje pjesme postale, recimo, popularne. To je meni tako došlo i bio je stjecaj okolnosti. U 89. godine ja u Americi, pored mene Jerry Grčevi, čovjek svira sve tambore, pa ne mogu ja sad pisati hip-hop. Ali da je bio neki hip-hoper, vjerojatno bi to bilo tako. To je moj blagoslov što nisam profesionalni izobraženi glazbenik, nego sam ja ono... Usputni. Usputni. slučajni. A s druge strane, dakle, nema trenda, s treće strane, nema podilaženja. Ja da sam htio podilaziti, ne bi mi sad možda ni razgovarali, već bi ja bio, ne znam, ha, ovo ili ono. Puno puta mi se znalo dogoditi da mi osporavaju pravo da pjevam neke pjesme. Pjesma Sude mi je, recimo, bila nekoliko puta predmet ozbiljnog spora između mene i organizatora. Ali znači. ja nisam popustio. Pa zato što, znate, nije bilo uvijek vrijeme kad su se svi busali u prsa da su hrvatski generali e, koji su oslobođeni u procesu antigotovini i ostalima, da su oni heroji. Ako ne trebate vi biti previše no, niti znate je Heroji su postali za većinu nakon što su oslobođeni. A ja da, ali za mene su bili po... heroji i za vrijeme dok su bili tamo. Jasno, jasno. Da, to je velika razlika, vjerujte drago mi. mi. Drago mi je da ste spomenuli generale, sad ću vas pitati za ove ostale generale koji su ostali u Hagu. Hoćete li možda u, u ponedjeljak, na uskrsni ponedjeljak i njima posvetiti sude? Dakle, šestorka, Haška šestorka, vrlo precizno Da, put. znači, nisam završio ovo. Dakle, završi nismo po... završio oko Turbo Folka, pa ćemo i ovo. Dakle, Pojavila se jednostavno uh, jedna uh, tendencija da u glazbi osim turbo folka vi imate jednu soft porn produkciju. Uh, digitalizacija je dovela do toga da svako od nas ima doma jedan ekran, ima tu tastaturu i ti se onda evidentiraš kao Mickey Mouse. I tebe kao niko ne zna i onda ti možeš gledati. pogotovo ako si mlađi, ništa ne razumiješ. I onda ti je, ja znam kad sam ja bio mali, ti si, ti tražiš način kako da vidiš da nekome sad tu su ženske grudi pa noge pa, jel? I ako pogledate kad se s friza slika, i ako vam na YouTubeu ponude nešto, većina je to pomalo izazovnih fotografija koja vas na, natjera da vi kliknete na to, jel, muško je muško, žensko je žensko, jel? A u principu toga, u tom sadržaju uopće nema. Ali to je čista navlakuša i to su milijuni klikova na neke nebitne pjesme gdje neko iskače iz bazena i viče da je gol ili obučen. Ali tu nekakvog pravog sadržaja i substance nema. I ta situacija nas je dovela do toga da sad imamo jednu cijelu glazbenu scenu koja je medijski vrlo aktivna, koja bi čak po broju pregleda na YouTube-u morala rasturat, ali nema nigdje to je ta neka virtualna stvarnost u kojoj mi svi skupa živimo, manje ili više. Mi se više ne dodirujemo rukama. Mi šaljemo postove, klikamo, lajkamo se, neći, šeramo, ja. downloadamo, streamamo. Nadam se da nisam dio toga, ali ne mogu ne biti uopće. Ali ne na ovaj način na koji to neke kolegice i kolege rade. A što se tiče hrvatskih generala u Bosni i Hercegovini, dakle, bez neke nakrene da podilazim i uvažavajući činjenicu da je Bosna i Hercegovina zemlja sa tri entiteta i duboko poštivajući sve narode, ja smatram da hrvatski generali, kud oni bili, ja to neću reći samo na koncertu u Mostaru, ja to govorim na svakom koncertu, bilo to u Meksiku, bilo to u Mostaru, bilo to u Zagrebu zavrijeđuju da im se prvo ukaže pozornost, drugo pomogne, treće da ih se ne zaboravi i četvrto, ono što je najvažnije, da svi skupa izađemo iz ove priče čisti. Ja ne ulazim u to je li neko, ne daj Bože, napravio nekakav zločin koji se može procesuirati kao što se bilo kome može dogoditi, pa napravi čak i polupijan nesreću u prometu. To je druga stvar. Ali teorija tih nekakvih zločinačkih pothvata, teorija tih nekakvih urota gdje smo mi kao narod imali nekakvu tendenciju da činimo zlo nekom drugom snakanom, da ovaj, mi budemo ti koji su, ne znam, kao bolji od drugih, to je nešto što je vrlo opasno. To je nešto čega se ja grozim, to je nešto u čemu se ja uvijek zalažem da e, i svojim likom, dijelom, mišlju, riječju, dijelom i propustom svjedočim i pomognem da se to ne dogodi. To je, on što, no, to, to je najgora stvar koja bi se mogla dogoditi našem narodu. A, pri tome trebamo znati obračunati sa nekim ljudima i s nekim pojavama u našem društvu koje sigurno štete nama. Međutim, ovdje mislim da trebamo koristiti sva legitimna sredstva koja god imamo na raspolaganju da dokažemo da nismo takvi. To je naše pravo. I svako ko govori da nemamo na to pravo, laže i krvi, krši prvi postulat prava, a to je presumcija nevinosti. Ne presumcija krivnje. Presumcija nevinosti. Dok se ne dokaže nešto izvan svakog, svake sumnje, za mene je to onda stvar koja nije do kraja razjašnjena i spada u sferu politike i nekakvih stvari koje nemaju već sa životom. A bili neki naši ljudi, trebali biti uhićeni i trebali biti procesuirani za neke stvari koje mi vidimo i za koje znamo i koje su direktno štetene nama i našem e, imidžu e, od gospoda su kriminala pa nadalje, apsolutno da. I možda je neki od tih ljudi koji su bili privedeni u situacijama kada se njih teretilo za nekakve ratne zločine, što je vrlo teška kvalifikacija, udružene zločinačke i tako dalje, možda bi trebali biti u zatvoru iz nekih drugih razloga. Ali ja. za ovo, ja bi se tu borio na sve moguće načine da se tako nešto otkloni i od tih ljudi, samim tim od našeg naroda. Jer ne sudi se njima, sudi se nama. Kod nas je često, nažalost, nas snazi, ona da svake... Svaki je kriv dok mu se ne dokaže suprotno. Još jedno pitanje za kraj je vrlo precizno. Hoćete li 17. pjevati sudemi u čast generalama? Naravno. Mislim, sad ne bi baš otkrivao cijeli program. Podijelić mali program. Pa ovako, ja ću izaći van. 17. će biti, ja sam uvjeren u to jedno vrlo lijepo veče, gdje ćemo se susresti, moja publika i ja i vjerojatno jedan dio publike koji m, nije dolazio na moje koncerte, ali sjecajem okolnosti zato što ima lijepu curu, pa će s njom, ona ga je pozvala zato što, ne znam, je dobio kartu, pa će zaluta tamo. Ali će se dogoditi nešto što se uvijek događa na mojim koncertima ovakvog tipa i to je ono što naglašavam kada razgovaram o tom koncertu u mostaru konkretno i o svim tim koncertima koji se vežu na tu priču dakle to nije svako onaj koje nas se gleda u bijelom polju to nema veze s tim mi sviramo drugačije obučemo se drugačije drugačiji je repertoar uh, i siguran sam dakle da će svi ti ljudi koji izađu van imati o tome svemu nekakav stav mi ćemo u njima pobuditi nešto da oni nakon toga više neće gledati pa ja se čak usuđujem reći na, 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 na ovaj dio nekakve naše glazbe jednako jer ćemo im pokazati da to može biti drugačije jer ćemo im pokazati da kao što se zalažemo za priču o generalima, kao što se zalažemo za priču o obstojnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, kao što se zalažemo za priču o stabilizaciji hrvatskog gospodarstva, o svemu onome što mi kao narod zavrijeđemo i povijesno, i znanjem, i doprinosom, civilizacijskim doprinosom svijetu u Europi i ovim prostorima, oprostite, dakle, da isto tako i mi glazbenici imamo pravo možda ukazati ljudima da taj proces kreativnog čina ima nekakvu svoju vrijednost, da su kreativne industrije nešto što u zapadnom svijetu ima drugačiji tretman. Da su moje kolege u Americi koji se bave ovim umjetnici. I da bi bilo dobro da prekinemo s tom nekom praksom koja nas je u zadnjih par desetljeća opet velim zarazila jednim virusom gdje je veselje skočiti na stol u mini suknji. Ne, nije. Ja smatram da može i drugačije. Ima jako puno zemalja gdje to nije veselje, da nije veselje pucati u zrak i da nije veselje samo ne znam, napiti se pa onda skakutati uz nekakve pjesme i da to ne rade estradnjaci tamo neki, jel estradizacija društva je to, došlo sa istoka. E, mada je strada francuska riječ koja znači da neke male trupe putuju pa di godima neko zgodno mjesto oni naprave nekakvu zabavicu sebi, nego da je to ipak umjetnost. Da je, da, da, možda mi imamo nesreću da živimo u ovom vremenu u kojemu sad ta umjetnost nije ne znam šta. I nemamo više krležu. Pa dobro, nemamo krležu, imamo aralicu. O, a možda je šteta što nemamo Silja Strahimira Krančevića. Dobro, nemamo njega, nemamo Enesa Kiševića. Možda je šteta što, dakle, ne, nemamo, ne znam, Vicu Vukova. Pa dobro, nemamo Vicu Vukova, ali imamo... imamo Matu Bulića, nije bitno. Olivera Dragojevića. Možda neka druga vremena trebaju žaliti što nisu imali Olivera Dragojevića. Dakle, to je vrijeme u kojemu mi živimo. Ta naša umjetnost je nešto što, sama definicija umjetnosti je nešto o čemu bi opet mogli napraviti cijelu jednu emisiju, ali nešto što ipak doprinosi toj nekakvoj našoj kulturi. U principu kultura se kreira na način da ta umjetnost uzimo to, to je jedan uzročno posljedični ovaj, odnos gdje će to danas sutra možda ipak ostati, pa će postati tradicija. Ako Bog da i baština, E, ako pjesma ne direti vjerovnicu bude živjela još neko vrijeme, dogodit će se ono što se mene dogodilo sa Šumi Šumi Javore, kad mi jedna gospođa objašnjavala da je to narodna pjesma. Ja sam joj rekao, nije gospođo mislim, ono, ja sam je napisao. Na kraju sam je popustio. Nema većeg komplimenta nego da to bude tako. I, I to je ono što ja pokušavam svjedočiti i to je ono što ću svjedočiti i na koncertu u Mostaru o, 17. travnja ove godine u 20 sati. Tradicija nije čuvanje pepela, tradicija je prenošenje plamena, govorio je Tomas Jefferson, američki predsjednik. Gospodine Škoro, hvala na dolasku u emisiju. Hvala lijepo i pozdravite gospodine Jeffersona puno. Hoću. Poštovani gledatelji, bio je to Miroslav Škora, sve ste čuli, sve ste vidjeli, 17. travanj 2017. ponedjeljak, uskrsni, Kosača, Mostar, dobro ste došli. doviđenja